3, 2, 1. Bliži nam se nedjelja, a evo situacija kod mene, ono kad se samo pomislim na Hajduk mi je ono doslovno nešto između kiselog i gorčine, a u isto vrijeme ono i rigam vatru. 5 utakmica posljednjih, od mogućih 15 bodova mi smo osvojili 2 boda, 3 poraza u nizu, a boriš se za titulu. Jebeno, stvarno jebeno, ono, baš bez muda, ono, totalno. Bez ičeg. Evo, bez ičeg. Jako neobična situacija. Nitko nije platio glavom, Gattuso je i dalje trener, nitko nije uopće postavio pitanje. Kad će ga se smijeniti, zašto ga se nije smijenilo, nitko nije smijenio ni predsjednika Bilića koji je, duh, ne možeš uopće čuti, jel živ? Ne znam je li uopće čovjek živ, zbilja. Upravni odbor također, oni koji jesu, tu su. Nitko nije raspustio ni nadzorni odbor, nisu se ni sami raspustili, jer se jedino tako mogu postati bivši. Nema mudrovanja iz nadzornog odbora o evolucijskim pizdarijama, nema toga. Dakle, svi šute ko pizde zadnje. Evo, svi šute. Gattuso je navodno otkazao ovu kuću na Klisu, evo, išao sam provjeravati, izgleda da je to od njega, odradit će najvjerojatnije još ove 3 utakmice, to znači oko 25.5. poslije one utakmice u Šibeniku, on će vjerojatno postati bivši, zajedno sa svojim stručnim stožerom. Međutim, evo vidite, nikomu nije dao otkaz. Sjećamo se ovih zadnjih godina što bi se dešavalo kad bi neko 2 ili 3 utakmice kiksao, pa to bi bio bivši davno. Mi ne igramo već cijelu polusezonu i ja sam govorio da ne treba, da treba imati nekakvu konstantu, međutim, u trenutku gdje se možda i mogla spasiti ova sezona, nije se spasila. Iako mi teoretski dalje u nekim ludim kombinacijama bi mogli postati prvaci, ajmo biti realni od vas, evo koliko gledate ovaj video, kad imaš 3 poraza u nizu, 5 zadnjih utakmica, izgubio si doma od Dinama i dalje ćeš vjerovati u nekakve priče kako će Hajduk biti prvak. Ma, možeš misliti, ajde, molim te. Znaš, gubiš od Istre doma, izgubiš od Osijeka, izgubiš, kad god je bitno, izgubiš svaku bitnu utakmicu i onda ćeš prodavati opet nakon 20 godina opet istu priču. Ajde, molim te. No eto, mislim, što se tiče samog Gattusa i na kraju, ko bi mu dao opće otkaz? Imaš predsjednika bez muda, a ne možeš mu ni dati otkaz jer je preskup da bi mu dao otkaz. Znači ti moliš Boga da on sam ode. To je jedini način da Gattuso postane bivši. Uz sve to sve one crvene kartone koje smo imali, uz ovog bisera na golu, mislim, ne znam, Ivan Lučić si je očito umislio da je, ne znam, Buffon, da je Iker Casillas, nemam pojma, evo. Sve to skupo onako, baš bila kulminiralo je tome da 5 utakmica igraš ko pičkica zadnja, evo. Baš bacam van tu vatru, evo. No, kako god, evo ga, sad nas čeka ta Gorica. Gorica, Hajduk bit će u nedjelju utakmica, tu nema nekakvih nepoznanica. Mario Carević, Hajdukovac 1/1, njihov je trener. Zaboravi da će Gorica ići puštat, znači ništa od toga. Oni imaju doduše koliko, 8 bodova više od Šibenika, zadnje 3 utakmice, mogućih 9, moraju nešto iščupati i oni teoretski ostaju u ligi. U posljednje 3 utakmice u odnosu na Hajduk koji ima 3 poraza, Gorica ima pobjedu, neodlučeno i poraz. Dakle, malo šareni su, ali velim vam, možemo mi graditi, mi navijači možemo graditi optimizam za ovu utakmicu, međutim, pitanje je uopće kakva situacija u samoj slačionici nakon tih 5 utakmica. Međutim, mene da se pita, ja bih stvarno išao na tu pobjedu, jer ako ideš graditi nešto, prošle sezone si bio završio si kako si završio. Nije isto ako završiš drugi ili završiš treći. Ako već ne možeš biti prvak. Pa nije isto, znaš. Drugi će te igrati Europsku ligu. Pa imaš mogućnost
tog padobrana, te stepenice jedne gdje možeš gdje nije kad te prvi protivnik u Europi natambura, ne izletiš, ostaješ još unutra, pa ćeš opet napuniti poljud, pa ćeš ako ništa drugo prodavati priču i puniti blagajnu. To je jako bitno. Vezano za ovu utakmicu sa Goricom, nedostaje Niko Sigur, on preskače zbog žutog kartona. Spomenuti Ivan Lučić vrlo vjerojatno seli na klupu, tako da Toni Silić ulazi, odnosno staje na gol u ovoj utakmici. A evo, mene da se pita, ja bi u ovoj utakmici svakako protiv Gorice krenuo sa 3 igrača, meni bi igrali Bruno Durdov, sigurno, Rokas Pukštas i Šimun Hrgović. Znači, to su 3 igrača s kojima bih sigurno krenuo u ovu utakmicu i sa svom trojicom bi igrao do kraja sezone te 3 utakmice. Vidjet ćemo kako razmišlja naš Gattuso. Naravno, jedno i pitanje što će biti sa Livajom. Evo, nadam se da će on ostati, jer sad nakon ove 3 utakmice, mogli bi se desiti lako da ostanemo i bez trenera, i bez uprave, zajedno s predsjednikom i nadzornog odbora. I onda ti sve ostaje na sportskom direktoru, za kojeg ja isto ne znam je li uopće čovjek živ. Evo, ako je živ, negdje u nekakvoj, pećini se skriva valjda. No, pišite kakav rezultat očekujete protiv Gorice. Mene destrukcija i dalje ne napušta. Ja bih volio da krene nekakav pobjednički niz. Lijepo bi bilo pobijediti utakmicu protiv Gorice, jer nikad ne znaš kako će protivnici odigrati, a protivnici igraju u subotu. Tako da i Dinamo i Rijeka igraju u subotu, tako da ćemo u nedjelju već znati njihove rezultate. Pišite očekivanja protiv Gorice, a mi se vidimo u novom videu. Bye bye.